U svijetu glazbe, neki umjetnici uspiju stvoriti mostove između kultura i naroda, a upravo to radi Aleksandra Prijović, trenutno najveća regionalna megazvijezda. Možda niste znali da je Aleksandra rođena u Srbiji, ali je odrasla u Hrvatskoj i ta kombinacija je čini posebnom i jedinstvenom u svijetu glazbe. Aleksandra Prijović je rođena u Srbiji, ali je njen životni put donio promjene kada se njena obitelj preselila u Hrvatsku dok je bila još djevojčica. Taj prelazak iz jedne zemlje u drugu bio je ključan trenutak koji će oblikovati njen život i karijeru. Glazba kao univerzalni jezik. Nakon godina rada i posvećenosti svojoj glazbenoj karijeri, Aleksandra Prijović je postala pjevačica koja spaja ljude iz različitih dijelova Balkana. Njen glazbeni stil ne poznaje granice i njeni tekstovi dodiruju teme koje su univerzalne: ljubav, nada i životne izazove. Njena glazba pomaže u povezivanju kultura i naroda, bez obzira na to iz koje zemlje dolaze. Mega uspjeh na turneji. Aleksandra Prijović je trenutno na mega popularnoj turneji koja obuhvaća najveće gradove Balkana. Njene koncerte pohađaju tisuće obožavatelja iz svih regija, jer ona ne predstavlja samo jednu naciju već cijeli Balkan. Njena glazba ima moć ujediniti publiku i stvoriti jedinstvenu atmosferu na svakom nastupu. Punjene arene i jedinstvo Balkana. Njeni koncerti su pravo spektakularno iskustvo. Velike arene u gradovima poput Beograda, Zagreba i Sarajeva svaki put su rasprodane do posljednjeg mjesta, a publika je raznolika i euforična. Aleksandra Prijović je postala ikona koja pomaže u stvaranju osjećaja jedinstva na Balkanu. Zaključak. Aleksandra Prijović je dokazala da glazba nema granica i da umjetnici mogu imati globalni utjecaj bez obzira na svoje korijene. Njen neobičan put od Srbije do Hrvatske čini je jedinstvenom i omogućuje joj da povezuje i oduševljava mase širom Balkana. Njena mega uspješna turneja i punjenje arena samo su potvrda njenog nevjerojatnog talenta i sposobnosti da spoji ljude bez obzira na njihovo podrijetlo. Aleksandra Prijović definitivno je najveća regionalna megazvijezda koja Balkan čini bližim nego ikad prije.